Dobar dan, poštovani gledatelji. Ovo su vijesti Dubrovačke televizije. Za danas smo vam izdvojili sljedeće. Gradu Dubrovniku dostavljeni službeni rezultati izbora za gradonačelnika i njegove zamjenike. Vijećnička lista Zajedno za grad predložila dijalog svih vijećnika. Zapravo dovesti do tih nužnih promjena u radu gradskog vijeća koje treba biti jedan transparentan, koji treba poštivati jedan transparentan okvir, a ne biti samo mašinerija za izglasavanje odluka. U sklopu Dana kršćanske kulture otvorena je autorska izložba umjetničkih radova Martina Tolje. Riječ je baš o crkvicama, ne Dubrovačkog primorja, nego dole Stonskog primorja, Župe, Ošće, Topolo. Gradsko izborno povjerenstvo na čelu s predsjednicom Katom Brajković dostavilo je gradu Dubrovniku rezultate za drugi krug izbora za gradonačelnika grada, koji su s datumom 25. ožujka postali službeni. Od ukupno 38.468 birača upisanih u popis birača, glasovalo je 47%. Važećih listića bilo je 97,59, dok je nevažećih bilo 2,41%. Za kandidata koalicije HNS, SDP, HSU s partnerima Andra Vlahušića glasovalo je 50,10% birača, dok je za kandidata koalicije HDZ, HSS, HSP dr. Ante Starčevića, HSLS, BUZ i HDS Mata Frankovića glasovalo je 47,49% birača. Za gradonačelnika grada Dubrovnika izabran je Andro Vlahušić, a za zamjenike Željko Raguž i Tatjana Šimac-Bonačić. Održana je konferencija za medije liste vijećnika Zajedno za grad o predstojećim događajima u gradskom vijeću. Prije početka razgovora s klubovima vijećnika, predstavnici liste Zajedno za grad iznijeli su načela po kojima će se voditi u radu novog gradskog vijeća. Mišljenja smo da gradsko vijeće treba ustrojiti, da tijela lokalne samouprave trebaju nastaviti funkcionirati i u tom procesu mi namjeravamo aktivno sudjelovati. Sa svim stranama smo spremni za dijalog, jer smatramo da smo upravo zbog toga izabrani kao predstavnici građana, kao predstavnici svih građana u Gradsko vijeće grada Dubrovnika. Upravo će se pomoću aktivnog dijaloga, navodi Nikolić, mišljenja i stavovi sugovornika moći uvažavati i argumentirano raspravljati. Uz uključivanje stručne javnosti i uz uključivanje građana za sva važna pitanja, jer je to u stvari načelo rada koje lista Zajedno za grad zastupa. Za razliku od dosadašnjeg ustaljenog načina rada kad se radilo preglasavanjem ili nadječavanjem, što zapravo ne vodi dijalogu. Za predsjednika gradskog vijeća podržat će kandidata onog kluba vijećnika čiji se pregovarači jasno odrede o pet ključnih pitanja. Rješavanje pitanja opskrbe pitkom vodom, izgradnja hidroelektrane Ombla, urbanistički plan uređenja platoa Srđa, ugovor o koncesiji na tvrđavom Imperial i izrada strateških dokumenata. Odabir budućeg predsjednika ovisit će i o broju potpisa koje će kandidati prikupiti od ostalih vijećnika tijekom pregovora, napominje Kristić. Koji svakako želimo voditi javno, jer to je jedno od naših načela našeg djelovanja. Također svakako jedna od vrlo važnih odrednica kojim ćemo se rukovoditi u tom tijeku i postupku odlučivanja o tome tko će biti budući kandidat, odnosno budući predsjednik gradskog vijeća, je i ta da ta skupina vijećnika koja njega podržava svakako mora biti spremna na programsku suradnju, zapravo dovesti do tih nužnih promjena u radu gradskog vijeća koje treba biti jedan transparentan, koji treba poštivati jedan transparentan okvir, a ne biti samo mašinerija za izglasavanje odluka. Iako točan datum prve sjednice gradskog vijeća nije poznat, ostaje neizvjesnost kome će se lista vijećnika Zajedno za grad prikloniti i time omogućiti stvaranje glasačke većine. Energetske dane Dubrovačko-neretvanske županije 2015. jučer je u Stonu otvorio župan Dubrovačko-neretvanski Nikola Dobroslavić. Prvo su se obišli započeti radovi na osnovnoj školi Ston, koji se izvode u sklopu EU projekta Alter Energy, gdje će biti ugrađena solarna elektrana s fotonaponskim kolektorima za proizvodnju električne energije za vlastite potrebe škole, te solarna elektrana s toplinskim kolektorima za pripremu potrošne tople vode, kao i zamjena postojeće s LED rasvjetom u čitavoj školi. Projekt na području naše županije provodi Regionalna razvojna agencija Dunea.
Župan Dobroslavić u prigodi otvorenja naglasio je kako su ove teme bitne za razvoj našeg kraja s obzirom na bogate potencijale za korištenje obnovljivih izvora energije te kako županija u tom smjeru ulaže napore, a kao pozitivne primjere istaknuo je započetu investiciju u osnovnoj školi Ston, kao i investiciju u osnovnoj školi Opuzen, gdje je kroz projekt Legend krajem prošle godine ugrađen novi sustav grijanja na geotermalnu energiju. Direktorica Dunea Melanija Milić kazala je kako se uz već spomenute radi na projektu koji naglasak ima na potencijalima vjetra te kako treba poticati građane da koriste nove tehnologije i sredstva Fonda za zaštitu okoliša, čiji će predstavnici sredinom travnja su organizaciji Dunea i Dure u Dubrovniku održati prezentaciju o aktualnim natječajima raspoloživima za građane. Za vas smo pripremili kratak blok vijesti. Uz organizacijsku, logističku i financijsku pomoć grada Dubrovnika, završen je postupak legalizacije za svih 12 stambenih zgrada naselja Naš dom u Novoj Mokošici. Grad Dubrovnik je sudjelovao u financiranju izrade geodetskog i arhitektonskog snimka izvedenog stanja, što je preduvjet legalizacije. Iako ove zgrade imaju građevinske dozvole, smatrale su se nelegalnima budući da je prilikom njihove gradnje odstupljeno od izdanih dozvola u pogledu smještaja na građevinskoj čestici. Vlasnici stanova konačno će moći uknjižiti i slijedom toga etažirati svoje stanove, a što desetljećima nije bilo moguće, stoji u priopćenju na službenim stranicama grada Dubrovnika. Dubrovačko-neretvanska županija u suradnji s Regionalnom razvojnom agencijom Duneom i Zavodom za mediteranske kulture Sveučilišta u Dubrovniku planira uspostavu Centra kompetencija za agrume s ciljem pružanja potpore sektoru agrumarstva u razvoju i uvođenju naprednih tehnologija, novih proizvoda i usluga, te podizanju kvalitete proizvoda i optimizacije procesa u proizvodnji i preradi te distribuciji agruma. Pozivaju se poduzetnici iz cijele Hrvatske da dostave svoje projektne prijedloge koji će se uvrstiti na listu za kandidiranje projekta prema Ministarstvu gospodarstva. Kroz nova zapošljavanja, konkurentno gospodarstvo, čist okoliš i gospodarski rast, fondovi Europske unije trebali bi donijeti korist svim krajevima Lijepe naše. Hrvatskoj je u financijskom razdoblju od 2014. do 2020. na raspolaganju više od 80 milijardi kuna iz europskih strukturnih i investicijskih fondova. Nikad do sad naša zemlja nije imala toliko sredstava za ulaganje u rast i razvoj, stoji na službenim stranicama vlade. Kako bi predstavili mogućnosti i krajnji rezultat ulaganja iz EU fondova, vlada i resorna ministarstva predstavit će u više hrvatskih gradova tijekom ožujka i travnja kampanju pod nazivom Zajedno do EU fondova. Prvenstveni cilj vlade je osigurati tim ulaganjima posao za što više hrvatskih građana, osnažiti gospodarstvo, smanjiti rizik od siromaštva i postići ravnomjerni razvoj svih krajeva Hrvatske. U čitaonici Državnog arhiva Palače Sponza održana je promocija knjige pjesama profesorice Marije Mici Morović. Knjiga Rascvjetali vrijesak objavljena je u nakladi Društva dubrovačkih pisaca, a riječ je o prvoj zbirci pjesama koje je Morović napisala. U zbirci ima 50 pjesama. To je ono što je moja kćer uspjela sakupiti, a sve su pjesme skupljene zapravo bez mog znanja. I tu se nalazi njezin odabir. Uz njezinu kćer veliku ulogu izdavanje knjige imala i gospođa Lenči Obradović-Mojaš. Uz jednu kafu i jedan razgovor kad je moja kćer rekla Lenči, ma znaš, moja mama piše pjesme. Ona je rekla, pa bilo bi vrlo zanimljivo pokupiti te mamine pjesme pa da mi napravimo jednu zbirku. Davor Mojaš ističe Morović zaslužan je za naziv knjige. Ni ne znajući da je vrijesak moj omiljeni cvijet, i moja omiljena boja. I on je tu moju zbirku nazvao Rascvjetali vrijesak. Poruka svima je da ako nešto zaista vjeruju i ako nešto rade sa srcem, da onda nekako kad tad mogu ostvariti neki svoj san, eto u ovom slučaju da objave zbirku pjesama. U prepunoj čitaonici Državnog arhiva promociju knjige pjesama uveličala je i klapa Amfora. U sklopu jubilarnih 10. dana kršćanske kulture otvorena je autorska izložba umjetničkih radova Martina Tolje. Više u prilogu. Ukupno 14 malih remek dijela koja predstavljaju crkvice i kapare Dubrovačkog primorja i šire izloženo je u predvorju Kina Vizija. Autor izložbe objašnjava kako je došao do takve ideje. Sasvim slučajno to bilo. Kad sam bio na nekom izletu u Istri, napravio sam par kažuna, onda sam
sljedeće godine bio u Rovanjskoj ispod Masliničkog mosta, pa sam napravio ovu njihovu crkvu koja je iz 10. stoljeća, Sveti Jure. I onda kad sam to vidio kako dobro ide, rekao idem napraviti crkvice moga sela, Imotice. Najprije je, ističe Tolja, napravio umanjenu crkvu Svete Ane i Svetog Mihovila, a onda, kada je bio zadovoljan rezultatom, i cijele župe. Materijal koji koristi pri izradi je izričito kamen i trstika za krov. Budući da se radi o umanjenim izdanjima respektabilnih građevina, izrada nije nimalo lagana. Trebate imati stvarno puno živaca i vremena. I ono što radite, što je kod mene baš velika vrlina, ono što radim, želim napraviti do, ako ne može, savršenstvo, bar prilično. S izradom je Tolja započeo 2005. a na pitanje koliko mu vremena treba za svaku crkvicu, odnosno kapelu, odgovara. Pa ja nisam nikad to mjerio, ali negdje od najmanjih ovih mojih crkvica, oko 60-70 sati, pa recimo do crkve Svetoga Mihovila, koja je malo ipak veća, najveća, preko 250 sati. Uvodničar izložbe Vjeran Martić istaknuo je važnost Toljinih izložaka. Ono što na arhitekturi prepoznajemo kao lijepo, upućuje na onu neprolaznu ljepotu koja se uprisutnjuje u njezinoj unutrašnjosti i čini da ovi prostori postaju duhovna žarišta. Sljedeći Toljin pothvat je rad svih svetih Martina biskupije, od Konavala do Lastova. Slijedi kratki pregled sportskih vijesti. Na drugom školskom judo prvenstvu održanom u Kaštel Sučurcu, ekipa osnovne škole Marina Getaldića ostvarila je sjajan rezultat i postala viceprvak Hrvatske. Nakon održanih županijskih natjecanja na kojima je nastupilo više od 80 hrvatskih škola, u Kaštelima je održana završnica na kojoj su se borili pobjednici školskih natjecanja iz 9 županija. Rezultat je to projekta judo u školama koji je prihvaćen u preko 110 škola i preko 2000 djece. Uspjeh školskog športskog društva Domagoj osnovne škole Marina Getaldića izborili su mladi džudaši, svi članovi judo kluba Uranage koji treninge i održava u ovoj školi, pa je to ujedno i rezultat odlične suradnje škole i kluba. Nakon što je prije 2 tjedna pobijedila u kvalifikacijama VTA turnira u Indian Wellsu, Dubrovkina Ana Konjuh u Majamiju je u drugom krugu kvalifikacija izgubila od Poljakinje Ursule Radvanske i to sa 0-2 u setovima. Sa 2x6-2, 7 godina starija Radvanska izborila je nastup u glavnom turniru Miami Opena. Od 13. do 24. kolovoza u Dubrovniku će boraviti aktualni američki sveučilišni prvaci, košarkaši Connecticuta. Uz treninge u Gospinom polju će i odigrati 3 utakmice, a jedna od njih je protiv Zadra. Značaj dolaska Amerikanaca u naš grad je i upoznatim igračima koji su igrali na spomenutom sveučilištu, a potom i u NBA-u, poput Ray Allena, Richarda Hamiltona, Bena Gordona i drugih. I na redu je vremenska prognoza. Sutra će prevladavati promjenljivo oblačno sa sunčanim razdobljima, ponegdje još s kišom. Vjetar slab i umjeren južni i jugoistočni, krajem dana okrenut će na sjeverni. Na Jadranu umjereno i jako jugo, uglavnom u Dalmaciji, postupno će oslabjeti. Jutarnja temperatura od 5 do 10, na Jadranu između 9 i 14 stupnjeva Celzijevih. Sutra se u našoj županiji očekuje promjenljivo oblačno uz malu količinu kiše te slab do umjeren jugoistočnjak. U gradu će tijekom jutra biti umjereno oblačno uz malu količinu kiše, dok će tijekom poslijepodneva prevladavati umjereno oblačno s povremenim sunčanim razdobljima i temperaturom zraka koja će iznositi prosječnih 17 stupnjeva Celzijevih. Narednih dana prevladavat će pravi proljetni vremenski uvjeti, promjenljivo oblačno uz malu kiše i nešto više sunčanih razdoblja tijekom vikenda. Vjetar će biti slab do umjeren sjeverni, a temperatura zraka nešto niža, iznosit će 13 stupnjeva Celzijevih. Nepovoljan vremenski utjecaj na ljude uzrokovat će poteškoće meteoropatima i kroničnim bolesnicima. Moguća je razdražljivost, glavobolja i bolovi na mjestima ranijih ozljeda. Kroničnim bolesnicima preporuča se izbjegavanje dodatnih napora. Poštovani gledatelji, hvala vam na vašoj pozornosti i srdečan pozdrav.